Dobra vam večer, poštovani gledatelji. Novi prosvjedni punktovi na istoku Hrvatske, proboj virusa afričke svinjske kuge i eutanazija više od 500 svinja na farmi u Vrbici u Osječko-baranjskoj županiji te sastanak seljaka u Ministarstvu poljoprivrede obilježili su 9. dan masovnih seljačkih prosvjeda u Hrvatskoj. Dio predstavnika seljaka i dalje je nezadovoljan, a ministrica Marija Vučković je nakon sastanka, među ostalim, kazala kako se nada da se prosvjedi neće nastaviti. Novim traktorskim kolonama na cestama započeo je 9. dan najvećih seljačkih prosvjeda u Hrvatskoj u posljednjih 10 godina. Ovo su kadrovi iz Donjeg Miholjca na granici s Mađarskom, koji je postao novi prosvjedni punkt poljoprivrednika nezadovoljnih politikom resornog ministarstva i vlade prema selu i poljoprivredi. Došli smo dati podršku našim seljacima i otvoriti mi punkt, da nas ima što više, da budemo jedni s drugi. I to je osnovni razlog, da svima nama bude bolje. Završilo je sa svinjskom kugom, a počelo je sa kraljim ludilom, pa ptičjom gripom i sad je došlo i ratarstvo na red. Jer kad je uništeno sve stočarstvo i ratarstvo je na redu i sad ja sam općenito ratar. I dajem podršku svinjogojcima jer znam šta to znači baviti se sa stočarstvom. A sada su uništili ratarstvo. Planirali su ovdašnji poljoprivrednici traktorima i do kolega u Vukovarsko-srijemskoj županiji, ali su, kažu, odustali da ih se ne bi optužilo da kao ljudski faktor prenose afričku svinjsku kugu. Ogorčeni su ponašanjem resorne ministrice, a posebno premijera Plenkovića i njegovim izjavama. Kada je u Saboru rekao da mu je jedno dijete reklo hvala premijeru na ručku, što su uveli ručak u škole. Ali isto tako moramo biti svjesni da jako puno djece će reći hvala premijeru što ste nam oduzeli ručak, jer što ljudi ne mogu poklati svoje svinje, ne mogu napraviti svoje djeci kobasice, ne mogu prehraniti svoju djecu. E, to je žalosno. I zbog takve stvari smo mi ovdje. Ne želim spominjati politiku, ne želim politizirati, ali ovo nije slučajno. Jer cijela projekt Slavonija, bilo je leukoza krava, ptičje gripe, svinjske kuge, jednostavno više ne znam. Ako budemo mi Slavonci se inatili, ako budemo imali podršku, onda ćemo nabaviti klokane. E, onda ćemo vidjeti koja će biti bolest za klokane. Problemi seljaka tiču se svih hrvatskih građana, smatraju iz Domovinskog pokreta, koji su im još jednom dali podršku. Svi to koji ne razumiju, nek ode u trgovine, nek vide sad cijene, a kamoli na godinu svih tih proizvoda. Uostalom, ovo nije samo stočarstvo, svinjogojstvo, ovo je ratarstvo, ovo je cijela poljoprivreda u Slavoniji. Možda neki to utječe da bude toga manje iz Hrvatske, izvana, nije važno tko utječe. A mi jednostavno moramo reći svoje pravo, demokratsko pravo, ako smo demokratske zemlje Europske unije, da ne želimo tako, da želimo zaštititi to ne samo one velike svinjogojce srednje, nego i male, koji za sebe uzimaju te svinje, koje uzimaju za svoje susjede, za svoje rođake. Znači, idemo zaštititi tu našu tradiciju. A dok su u prosvjedu traktorima na cestama čekali rezultate sastanka u Zagrebu, seljaci su s velikom pozornošću osluškivali što se događa na farmi svinja u Vrbici na đakovačkom području. Tamo je dan ranije potvrđen proboj virusa afričke svinjske kuge. Riječ je o do sada najvećoj zaraženoj farmi s više od 500 tovljenika, što s jedne strane demantira teze iz ministarstva kako se situacija s afričkom svinjskom kugom smiruje i kako je pod kontrolom, a s druge izaziva sumnje u namjerno širenje bolesti kako se ne bi dopustile svinjokolje. A to je sve nažalost sumnjivo. Nije čudo da su ljudi izgubili povjerenje u institucije, jer s jedne strane ljudi uzimaju kolju zdrave svinje, nema uzoraka, ne dolaze veterinari. S druge strane smanjuje se kuga, s treće strane možda namjerno nađu negdje, pa sad sve uzimaju sve te svinje. Znači, to je sve žalosno. A iako su cijelo vrijeme tvrdili kako je ministrica ta koja treba doći u Slavoniju, vodstvo stožera za obranu hrvatskog sela ipak je u konačnici otišlo na sastanak u Zagreb. Za gotovo 5 milijuna eura porastao je proračun Osječko-baranjske županije za 2023. nakon rebalansa izglasanog na današnjoj sjednici Županijske skupštine, te sada iznosi 270 milijuna eura. Po prvi puta u novoj ulozi župana Osječko-baranjskog Mato Lukić usvojio je i nekoliko inicijativa oporbenih vijećnika, uključujući i onu o uvođenju besplatnog prijevoza za onkološke pacijente, a komentirao je i prosvjede seljaka te slučaj Drava International.
Još jedan rebalans i još jedan rast županijskog proračuna. Ovoga puta za 4 milijuna i 700 tisuća eura na ukupno 270,8 milijuna. Na rashodovnoj strani uvedeni su novi projekti, a prihodovna je povećana zahvaljujući povećanju poreznih prihoda. Što se tiče poreza, mi i prvim proračunom smo sukladno nekakvim pretpostavkama, našim procjenama, realno planirali prihod od poreza na dohodak. Međutim, i prvim izmjenama smo ga dizali i drugim izmjenama na kraju trećeg tromjesečja porez na dohodak u odnosu na prošlu godinu je bio veći za 28%. To porezni dohodak se oslanja na zaposlenost i na plaće, tako da evo, to je dobar pokazatelj za razvoj cijele županije. Nekoliko vijećničkih pitanja tijekom aktualnog sata bilo je posvećeno temi Drava Internacionala, pa je tako vijećnika Mosta Ivicu Šimundića zanimalo što je s kaznenom prijavom i nadzorom inspektorata u toj tvrtci. Što se tiče Drava Internacional, nisam imao nekakav duži odgovor, osim toga da smo poslali ponovno požurnicu na Državni inspektorat i prije 3 dana smo dobili odgovor kako Državni inspektorat, bez obzira na inicijative ili požurnice koje smo slali, su odmah nakon što je situacija dozvolila izašli na teren, radili izvide i sve ono što inspektorat treba napraviti i da su u tijeku izvidi i svi oni postupci u koje ja ne ulazim, niti smijemo ulaziti, niti znamo. Važno da je inspektorat bio na terenu ili je još uvijek na terenu i da radi svoj posao. Dino Tijardović iz Snage Slavonije i Baranje uputio je pak inicijativu da se vatrogascima koji su sudjelovali u gašenju požara kupi nova oprema i osiguraju zdravstveni pregledi. Župan je istaknuo kako je već rebalansom proračuna za ovu godinu osiguran novac za novu opremu za vatrogasce, a za njihovo dodatno opremanje će se izdvojiti u sljedećoj godini. Što se tiče inicijative za liječničkim pregledima, istaknuo je kako županija financira godišnje sistematske preglede vatrogasaca kao i njihove police osiguranja. Međutim, prema informacijama sa odjela pulmologije, nekoliko vatrogasaca, mlađih ljudi koji su došli na kontrolu, su imali izuzetno, izuzetno loše nalaze i iz toga je bila inicijativa jednog od vijećnika, a mi ćemo to kroz upravni odjel i kroz našu ustanovu, Dom zdravlja Osječko-baranjske županije, pokušati organizirati termine kako bi vatrogasci koji žele, koji su bili na samom požarištu, došli upravo na odjel pulmologije kako bi se izvršila sva testiranja, svi nalazi i u konačnici evo, pomoglo tim ljudima koji imaju loše nalaze. A novi župan koji je danas prvi puta u toj funkciji sudjelovao na sjednici županijske skupštine komentirao je na pitanja nekoliko vijećnika i prosvjede svinjogojaca protiv mjera za sprječavanje širenja afričke svinjske kuge. Kazao je kako razumije nezadovoljstvo svinjogojaca, no smatra kako se problem treba riješiti za stolom kroz razgovor. Komentirao je i najnoviju situaciju vezanu uz širenje afričke svinjske kuge u Osječko-baranjskoj županiji na farmi u Vrbici. Daj Bože da se takve stvari više ne događaju, nadam se da se više neće, imali smo stagnaciju sada jedno vrijeme i nadam se da će stagnacija i dalje trajati. Ono što je dobro, što u krugu 3 km na tom području nema svinja, zdravih svinja u 0, 1 i 2 kategoriji i neće se morati usmrtiti, dakle, zdrave svinje. To je dobra stvar i evo, zanadati se da se više neće širiti. Lukić je na današnjoj sjednici usvojio ne jednu, već nekoliko inicijativa oporbenih vijećnika. Uz već spomenutu za pomoć vatrogascima prihvatio je inicijativu SDP-ove Sanje Bižančević za osnivanje integrativne radionice, ustanove ili trgovačkog društva koje zapošljava osobe s invaliditetom, ali i onu SDP-ovog Samira Hajbarakata za besplatni prijevoz za onkološke pacijente. Da se omogući tim ljudima da dođu, odnosno da imaju mogućnost dolaska do samog ustanove, odnosno onkološkog centra, bilo da je u pitanju terapija na onkologiju u smislu neke kemoterapije ili u pitanju radioterapija, što mi na sreću imamo i u Osijeku. Dakle, problem je vrlo jednostavan. Mnogi pacijenti koji ne trebaju sanitet, znači nisu teško pokretni, nemaju mogućnosti financijske doći da dođu do prijevoza kako bi došli do potrebne, znači daljnjeg liječenja, ajmo reći, u vidu onkologije. Dali smo upravnom odjelu zadatak da detaljnije prouči i sam projekt koji se već provodi u Rijeci, kako je doktor rekao, čini mi se u Zadru, najbolje moguće opcije koje možemo implementirati na području naše županije. Naravno, od tog broja 1500 moramo vidjeti koliko je u stvari zainteresiran i kolika potreba će biti, ali svakako u taj projekt ćemo ići. Mislim da je on hvale vrijedan i u svakom slučaju proširit će onu dostupnost
zdravstvene zaštite na kojoj radimo unazad nekoliko godina. Vijećnik Domovinskog pokreta Zlatko Ahić ponovno je ukazao na problem regionalnog odlagališta otpada Orlovnjak, odnosno tvrtke Ekos, osnovane s ciljem upravljanja istim. Kako ovaj projekt stoji u mjestu već godinama, nema naznaka ni kako će se uskoro pokrenuti, predložio je da se upravljačka struktura tvrtke zamrzne, a sve poslove preuzme županijski upravni odjel za investicije, razvojne projekte i fondove Europske unije. Ono što posebno ističem i naglašam, bez dodatnih izdvajanja iz proračuna. Podsjećam da je u proteklih 8 godina izdvojeno cirka 10 milijuna kuna, a u sljedeće 4 godine će se izdvojiti dodatnih 5 milijuna kuna, što je sveukupno 15 milijuna kuna, odnosno 2 milijuna eura. Zaista nevjerojatno. Da u pitanju privatni investitor, ovako nenormalno stanje trajalo bi maksimalno par mjeseci. No, župan Lukić ovo je pak inicijativu odbio uz obrazloženje da osnivač Ekosa nije samo Osječko-baranjska, već je Vukovarsko-srijemska županija, te kako ne postoji zakonska osnova da se upravljanje ovim projektom prepusti upravnom odjelu. Mutno je i dalje oko mulja koji smradom ometa normalan život Valpovčana i Belišćana. Tvrtki Livit, koja taj mulj skladišti i prerađuje, nedavno je ukidanje dozvole, nakon što je to naredio i Državni inspektorat, pokrenula Osječko-baranjska županija. No, sve je sada pomutila odluka Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i tako dodatno zakomplicirala priču, koja ponovno pokazuje slabu koordinaciju i različito tumačenje zakona i propisa. I nakon izvršnog upravnog rješenja Državnog inspektorata Inspekcije zaštite okoliša kojim se naređuje uklanjanje nekoliko tisuća tona obrađenog otpadnog mulja pored postrojenja za preradu tvrtki Livit u Belišću, koji se tamo nalazi protivno dozvoli za gospodarenje otpadom, kao i nakon izvršnog upravnog rješenja inspektorata kojim je tvrtki bivšeg ministra Ivana Vrdoljaka naređena privremena obustava obavljanja djelatnosti gospodarenja otpadom, aktivnosti nisu prestale, u pismu javnosti objavila ekološka udruga Eko Karašica. Upravo njihov angažman kao i potpora građana koji su dobili na nekoliko prosvjeda i rezultirala je takvim odlukama i rješenjima, a nakon požara u Dravi Internacionalu sve se uključila i Osječko-baranjska županija. Na jednoj od prethodnih sjednica objavljeno je kako su pokrenuli postupak ukidanja dozvole i zatražili izvješće od tvrtke Livit. U međuvremenu Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja je donijelo rješenje kako taj otpad koji činjenica proizvodi taj smrad, koji naravno smeta, nije više otpad nego je sirovina. Što se dogodilo, mi u ovom trenutku nemamo odgovor Ministarstva gospodarstva osim tog rješenja. Upit Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja uputili smo i mi, a odgovor ćemo objaviti kada ga dobijemo. A kako nova situacija utječe na postupak ukidanja dozvole? Postupak nije prekinut. Mi smo zatražili od strane inspektorata upute što činiti dalje obzirom na to rješenje, pa evo čekamo odgovor i vidjet ćemo što mi kao županija možemo učiniti. Ministarstvo je posve zanemarilo i mjerenja kvalitete zraka koja su za sumporovodik pokazala velika prekoračenja granične vrijednosti, pa se u priopćenju udruga Eko Karašica pita zašto ministarstvo barem nije pričekalo s postupkom dok se ostali postupci i sporovi koji se vode vezano za tvrtku Livit ne okončaju. Okončati se nikada neće priča oko znanosti koja se svakodnevno mijenja. Svjesni su toga stručnjaci iz različitih područja koji su se okupili na konferenciji o inovacijskim potencijalima Osječkog sveučilišta. Posjetiteljima su predstavljena najnovija istraživanja o brojnim temama, od personalizirane brige o zdravlju do digitalnih proizvoda i platformi, a veliki naglasak bio je i na prilikama za EU financiranje u novoj financijskoj perspektivi. Osječko sveučilište danas je bilo središte znanja i inovativnosti, jer tu se po prvi puta smjestila konferencija Inovacijski potencijal sveučilišta Josipa Jurja Strossmayera u Osijeku, kako bi se prije svega predstavila najnovija postignuća, ali i potaknula suradnja znanstvene zajednice i gospodarstva. S obzirom na strategiju sveučilišta koja je usvojena do 2030. godine odlukom Senata, jedan od naglasaka strategije je upravo podizanje inovacijskog kapaciteta sveučilišta, umrežavanje naših znanstvenika koji rade u biti unutar projekata koji rezultiraju sa određenim znanjima koja mogu ići dalje ka inovacijama, ka formiranju spin-off tvrtki, ka komercijalizaciji.
I ono što nam je želja, dakle, prvo da uopće vidimo koliki je taj naš potencijal, da se povežemo sa svim relevantnim dionicima u regiji, ali isto tako i šire, i da potaknemo naravno i ostale naše djelatnike da idu u pravcu sa svojim istraživanjima, u pravcu inovacija. U središtu događaja bile su relevantne teme koje se naslanjaju na strategiju pametne specijalizacije Republike Hrvatske. Tako su posjetitelji mogli saznati koje su prednosti funkcionalno obogaćene hrane, točnije jaja i piletine, čime se već neko vrijeme bavio Znanstveni centar izvrsnosti za personaliziranu brigu o zdravlju. Ono što smo mi radili u proteklih 5 godina u okviru tog našeg velikog europskog projekta je bilo randomizirane, kontrolirane, dvostruko slijepe studije, kliničke studije na zdravim mladim ispitanicima, zatim na sportašima i na kardiovaskularnim bolesnicima koji su jeli u određenim protokolima zadanim određenu količinu tih namirnica, znači jaja ili piletine. I mi smo tada pomoću različitih testova i metodologija koje inače upotrebljavamo za istraživanje kardiovaskularnog odgovora testirali učinak te hrane i pokazali smo, a to ću isto tako danas prezentirati, da zaista postoji odgovor na funkcionalnu hranu koji je više nego što bi ona bila da nije obogaćena. Kada je prehrana u pitanju, sve veći trend predstavljaju i dijetetski suplementi koji dosta često imaju razne nuspojave. Kako bi se tome stalo na kraj, potrebno je provoditi redovite analize takvih proizvoda, a upravo zato odlučila se profesorica Marija Jozanović. Ovdje smo da bi predstavili naše istraživanja koje se tiču područja mikrofluidike, zelenih analitičkih metoda koje nastojimo inkorporirati sa također zelenim područjem organske kemije, ionskim tekućinama, pri čemu nastojimo postići simultano, jel da, ozelenjivanje i analitičke i organske kemije da bi razvili metode koje su učinkovite i primjenjive na dijetetskim suplementima. Mnogi projekti koji se provode na Osječkom sveučilištu financiraju se sredstvima Europske unije, pa je stoga dio konferencije bio posvećen novim prilikama za EU financiranje u novoj financijskoj perspektivi koja donosi i veća sredstva. Hrvatskoj će na raspolaganju biti negdje oko 25 milijardi eura europskih sredstava za dodatni rast i razvoj. Naravno, jedan dio otići će na samu kohezijsku politiku gdje će se financirati brojni projekti od interesa naših građana sa ciljem, glavnim ciljem kohezije, da nikoga ne ostavljamo iza nas, odnosno da sve regije se razvijaju i da hvatamo taj europski prosjek. U sklopu ovoga financijskog razdoblja imamo mogućnost upravo razvoja i umrežavanja i gospodarstva i znanosti i javnih sektora u klastere kako bi zajednički doprinijeli upravo tome potrebnome razvoju i rastu i razvoju novih i proizvoda koji će imati kasnije i neku novu dodanu vrijednost. Konferencija traje još sutra kada su na rasporedu predavanja o postignućima u području održive hrane te pametne i čiste energije i zelenog prometa. Odlazimo do Čepina gdje se naveliko pripremaju za blagdane. Sredinom prosinca u središtu mjesta održat će se jubilarni 10. Božićni sajam, a stižu i božićnice. Pred nama je najradosnije doba godine. Malo veselja u domove socijalno ugroženih mještana Čepina donijeće božićnice u iznosu od 40 eura, a za umirovljenike općina je pripremila 20, odnosno 30 eura. Ove 20, 30, ovisno od mirovine, znači koji ima do 220 eura i preko. Tako da, evo, i to će uskoro biti javni poziv, znači svim mještarima, pa da mogu se doći prijaviti u općinu i to da dobiju neka sredstva za Božić. A svi Čepinčani će ponovno dobiti Božićni sajam koji će se ove godine održati 15. i 16. prosinca ispred Centra za kulturu. U glazbenom programu prvog dana će nastupiti Žitna polja, dok će drugi dan zapjevati Mija Dimšić. Posjetitelje, kao i uvijek, očekuje prigodna gastro ponuda. Do 8.12. je otvoren javni poziv za izlagače, a sudjelovanje je besplatno. U Božićnom sajmu sudjeluju sve udruge,
škole, vrtići, udruga umirovljenika koja tradicionalno otvara već božićni sajam sa svojim pjesmama i sa svojim zborom, što nama posebno drago. I dolaze nam jedna plesna pjevačka skupina iz Slavonskog Broda. To će biti evo malo iznenađenje za sve posjetitelje. Načelnik Tonkovac je najavio kako će se u Čepinu paliti adventske svijeće i to ponedjeljkom, u čemu će sudjelovati učenici i vrtićarci. Košarkaši Vrijednosnica Osijek ostvarili su veliku pobjedu u sklopu osmine finala Kupa Krešimira Ćosića. Osječani su na svom parketu dvorane Gradski vrt svladali premijer ligaša ekipu Alkara rezultatom 81-78 i tako samo nastavili uspješan niz koji imaju u prvenstvu prve lige. Osječani su bili bolji cijelu utakmicu i zasluženo svladali momčad iz HT Premier lige. Bilo je na kraju 81-78, iako su domaći košarkaši imali 12 koševa prednosti. Pobjeda je to koja je po prvi put osječke igrače plasirala u Final 8 među 8 najboljih klubova u kupu, a i dokaz kako bijeli zdrave imaju kvalitetu za igranje u elitnom razredu. Domaćin je bio u vodstvu od početka utakmice, a jedino su gosti uspjeli ih stići u trećoj četvrtini da bi vrlo brzo opet bilo nekoliko koševa viška za brokere, no susret je bio neizvjestan do kraja. Uslijedila su slobodna bacanja i minute odmora, ali su bijeli zadržali prednost i ostvarili veliku pobjedu koja ih je prvi put odvela među 8 najboljih hrvatskih klubova u kup natjecanju Krešimira Ćosića. Najbolji strjelac susreta ponovno je bio Amerikanac Ešton sa 25 koševa, a među najboljima bio je najstariji kapetan Veljko Budimir sa 16 poena. Ne mogu reći da smo baš očekivali da ćemo pobijediti, ali znali smo da su pobjedivi iako su premijer ligaš. Odradili smo sve kako treba od početka do kraja. Bilo je nekih problema u igri, ali bitno je da smo na kraju pobijedili. Idemo na Final 8, odnosno među 8 najboljih ekipa u Hrvatskoj smo. Da, imali ste motiv u ovoj utakmici, iako vam kup nije prioritet, nego prvenstvo da se vratite u premijer ligu. Pa da, nije nam to prioritet, ali naravno da je lijepo pobijediti premijer ligaša i otići na završnicu Kupa Hrvatske. Mi smo non stop osluškujemo to tržište i želimo se vratiti u premijer ligu. Znači, mislimo da možemo i željeli bi reagirati na tržištu sa još jednim igračem ako se ukaže prilika. Međutim, u hendikepu smo u odnosu na ekipe iz premijer lige, jer mi u ovom rangu natjecanja možemo igrati samo sa jednim strancem. Osječani ipak imaju glavni cilj vratiti se u elitni razred, a za to natjecanje će im trebati pokoje igračko pojačanje, unatoč vrlo dobroj igri koju pokazuju ove sezone. Moramo čekati da se dodatno pojačamo ako uđemo u nekakve kvalifikacije. Daj Bože da se klub ponovno vrati tamo gdje mu je mjesto. Nećemo još, to je pre rano, ima još puno utakmice, ima jedno 18-19 kola i play-off. Ako se plasiramo u play-off, pa ćemo vidjeti. Neću ništa unaprijed najavljivati, mi se borimo svaku utakmicu pa ćemo vidjeti dok li će nas to dovesti. I ova utakmica s Alkarom je bila vrlo zanimljiva, ali i kvalitetna, i pobjeda Osječana može biti samo motiv da u nastavku sezone prve lige nastave sa pobjedama i dokažu i sami sebi kako zaslužuju ponovno igrati u HT Premier ligi. Sljedeću utakmicu Osijek igra sa Marsonijom u Gradskom vrtu u nedjelju, gdje očekuje i 8. pobjedu u prvenstvu. Povodom Dana grada, turistički vodič Vlado Pest sutra će točno u podne povesti građane u besplatan razgled Osijeka. Tema je secesija, a okupljanje je ispred glavne pošte. Od 16 sati bit će moguće obići i novo izdanje Adventa u tvrđi. Na trgu Jurija Križanića, podno crkve Svetog Mihovila, smjestit će se ponuda adventskih slastica i napitaka, te suveniri i drugi domaći proizvodi. Na trgu Svetog Trojstva, ukrašenom božićnim jelkama, moći će se provozati na panoramskom kotaču, a u glazbenom programu prve večeri nastupit će Marko Tolja. A kako se odjenuti, ponijeti kišobran ili ne? Odgovore donosi prognoza Kristijana Božarova.
sutra će u Slavoniji i Baranji biti oblačnih i djelomično sunčanih razdoblja. Biće osjetno toplije i uglavnom suho, a tek ponegdje može pasti malo kiše, većinom na zapadu i u Podravini. Vjetar će biti umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura će se kretati između 8 i 12, najviša dnevna od 15 do čak 20 celzijevih stupnjeva. Petak u Osijeku i okolici donosi izmjenu sunca i oblaka, te uglavnom suho vrijeme. Puhaće umjeren jugozapadni vjetar. Temperatura ujutro 10 do 12, danju od 16 do 18 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će biti nepovoljna. U subotu će biti pretežno oblačno i hladnije, povremeno s kišom. Uz pad temperature navečer su mogući susnježica i snijeg. Vjetar umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Temperatura zraka većinom između 5 i 9, u večernjim satima od 2 do 5 celzijevih stupnjeva. Nedjelja donosi umjereno do pretežno oblačno i većinom suho vrijeme. Puhaće slab do umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Temperatura će se tijekom cijeloga dana uglavnom kretati između 0 i 4 celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18:30. Doviđenja.